Martin Raguž, novi je predsjednik HDZ-a 1990. Na izbornom saboru u Sarajevu dobio je 395 od moguća 531 glasa. Novi čelnik stranke najavio je žestoku borbu za prava Hrvata u Bosni i Hercegovini. Kandidat u vrijednim broj 1, Martin Raguž, dobio je 395 glasova. Želim se zahvaliti svom protukandidatu Slavenu Ragužu i želim mu reći sljedeće. Poštujem to što ste pokrenuli u okviru gradskog odbora. Ne samo da poštujem, to će biti visoko valorizirano u projekcijama i planovima stranke. Već sam se u uvodnom govoru i predstavljanju zahvalio doktoru Ljubiću, predsjedniku HDZ-a 1990. evo dok mog izbora, i njega također pozivam da zauzme zasluženo mjesto u strateškom kreiranju procesa vezani za ovu stranku. Što se mene tiče, vrata su otvorena u podne u ponoć. Mislim da je sasvim logično da dođe jedan trenutak kada štafetu predate novoj generaciji. Međutim, ja ne izlazim iz politike, kao što znate, ostajem u parlamentu još nešto više od godinu dana, u vodstvu parlamenta. U vodstvu sam Hrvatskog narodnog sabora, kao predsjednik glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora. I ja ću naravno politički nastaviti djelovati u novim uvjetima. Na kraju krajeva, jedan od najvećih igrača nogometa u povijesti, Zinedine Zidane, dakle, kojega sam ja jako cijenio, je prestao igrati profesionalni nogomet kad je proglašen najboljim igračem svijeta. Pa dobro, sada kad su unutarstranački izbori prošli, mogu sasvim otvoreno pričati kako je i očekivano. Meni je iskren da budem drago što smo dokazali da smo najdemokratskija stranka u Bosni i Hercegovini, ne samo što se tiče hrvatskog političkog establishmenta, nego općenito. Potez moje kandidature i potez koji je gradski odbor napravio kandidiranje za sve funkcije svojih ljudi je potez koji je ovu stranku stavio u žižu javnosti zadnjih dva tjedna. A u ostalom, kako bi ja bio čovjek koji propagiram uvijek da mladi trebaju preuzeti stvari u svoje ruke, kad ne bi svojim primjerom dokazao to. Objektivno gledano, išao sam u izgubljenu bitku, ali poruke koje sam rekao, poruke koje sam odaslao da ljude koje sam upoznao i 140 glasova mene čini pobjednikom, bez obzira što neko drugi smatra da sam izgubio izbore. Ovu pobjedu posvećujem budućnosti HDZ-a 90. i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i Bosne i Hercegovine u cjelini. Hvala vam.